Kolege, kako, neki su ostali danas, sjećamo se danas Beogradske skupštine. Meni svakodnevno dolazi 3-4 stranke, ali kad primite te ljude, kad prošetate odavde do Trga bana Jelačića, morate malo otvoriti oči i mi se svi trebamo spustiti do te taktičke razine gdje se vodi bitka za hrvatsku državu. Otkud dolazi ta društvena frustracija? Imate taksiste, nemate iste standarde. Jedni feldmaršali voze taksi, tarife su niže, a drugi imaju specijalni tamo metar gdje se tarife rokaju kao da ste negdje tamo u Americi, tamo u New Yorku. Imate turističke vodiče, gledam ih svaki dan i svaki dan dobijem nove napade posttraumatskog stresa, jer neki govore engleski kao onaj Tonto iz onaj film sa onaj usamljeni osvetnik western, teror. To nema standarda nikakvih, naravno, neki pošteno završe tečaj, dođu neki karakteri i oduzmu im posao. Standarda nema. Ali zašto ne samo na toj taktičkoj razini, na strateškoj razini imate skrivanje uzroka sadašnjeg stanja i ovo je sve jedna dimna zavjesa. Tu govore u ovom Saboru sjede sektaši, ne stranke, nego bilo je tu sektaša, neke se stranke raspadaju, sektaši, to nisu stranke. Imate prekrivene genetske anarhiste, jugonacionaliste i to je samo dimna zavjesa, to nema D od demokracije, to je gluma jedna. Oni zbore o temama od arheologije do zoologije, o STEM, 5G, govore o digitalizaciji, robotizaciji, a u stvari se mentalni sklop se nikad nije promijenio. Ali ja se pitam ovo, ako je bit politike kadrovska politika, kako mogu ti isti ljudi iz bivšeg sustava danas modernizirati hrvatsku državu? Tu sjede danas. Ovo je samo nastavak bivše države, to sam rekao 50 puta ovdje. Kako očekivati od tih ljudi koji ne mogu promijeniti mentalni sklop? Imate jednu hindu proverb, izreka kaže, prvi 30 godina čovjek stvara svoje navike, sljedeći 30 oni stvaraju njega. Kako možete očekivati od ljudi koji su taložili svoje karijere u UDBI, komunističkoj partiji i drugim sustavima, sindikatima, da vam danas moderniziraju državu? Oni ne mogu to napraviti. Ne mogu to napraviti, naravno. Danas smo stajali, naravno, u stav pozora za beogradske žrtve. Kad ćemo stati u stavu pozora, to nije ideološko pitanje, za desetke ubojstava od UDBE, političkih atentata, Hrvata vani. O tome sam jučer govorio, a to su blokirali mainstream medije, naravno to su blokirali, to njih ne zanima. Njih ne zanima da je obavještajni sustav RH probušen kao švicarski sir i da sam probučili to države, vojne službe drugih država. To njih ne zanima, jučer niko nije došao. Njih zanima da dolazi jedan kandidat iz Glavica, male Moskve tamo, kad se rodi dijete, tamo su neki zvali, odmah je dobio ime, ako je muško bio Lenjin i Staljin, danas se zovu Stanko i Lenko. Evo, dolazi takav karakter i on će modernizirati državu, on ne može sebe rehabilitirati. Kako će taj za državu? Evo, ako moramo poštivati zakone, prvo moramo poštivati zakonodavce. Koji sustav vlada ovdje, pravni sustav? To sam 30 puta rekao. Ako su nam svi ljudi iz bivšeg sustava, kako će oni uvesti nove norme, jednostavne zakone i mehanizam da se ti zakoni provode? Retoričko pitanje. Imamo naravno svetaca u katoličkoj crkvi. Moj favorit, pravi čovjek, tak i nema puno u Hrvatskoj, svetac Thomas More koji je glavu izgubio radi načela. A svećima neki ovdje naravno je mister Machiavelli, onaj iz 15. stoljeća, cijelo prodao sredstva i tu je sve ok. A glavni moto isto, imate jednog sotonistu, Aleister Crowley koji je rekao ovo, to je zakon u Hrvatskoj, na strateškoj operativnoj tačkoj razini zakon je radi šta god hoćeš, bez posljedica. Imamo nedavno jednog Jugenda tamo iz vladajuće stranke koji ne zna da ima nekretninu vrijedne milijune dolara. I oni vode državu, od tog nema ništa. Radi te društvene frustracije i mojega laganog posttraumatskog stresa mogu ovdje javiti da ozbiljno razmišljam o kandidaturi za predsjednika države i sve ću pomesti željeznom metlom. Ako ništa, dobit ću barem 5 minuta na UTL-u, HTV-u, na otvorenom, zatvorenom.
Evo, imamo još jednu predsjedničku kandidaturu, hvala lijepo. Sljedeće iznošenje stajališta Kluba zastupnika MOST-a nezavisnih lista, kolega Miro Bulj. Izvolite kolega Bulj.